Na dan Svetog Valentina, 14. veljače, Dana zaljubljenih, u crkvi Svetog Ivana Krstitelja na predjelu Rušinac u Kašte Lukšiću, održava se Sveta misa. Zašto baš u toj crkvi? Prema legendi, u njoj su pokopani tragični kaštelanski ljubavnici Miljenko i Dobrila, izdanci plemenitaških obitelji Rušinić i Vituri Lušić. Krajem 17. stoljeća tih dvoje mladih ljudi odrasta zajedno i vole se, ali iznenadni spor očeva oko nekih plemičkih povlastica onemogućuje sretan ishod njihove nevine i spontane ljubavi. Unatoč upornim razdvajanjima, dvoje mladih i zaljubljenih premošćuje sve zapreke. Pobjegne na Visovac, gdje se odlučuje tajno vjenčati. Ali ih očevi u tom spriječe i vraćaju doma, uz obećanje da pristaju dati svoj blagoslov, na što se par i vrati. Ne sluteći ništa o lošim namjerama svojih očeva, par se vjenča u crkvi u kaštelu djevojčinog oca Radoslava. Ali nakon svadbenog slavlja, na pomičnom mostu dvorca Vituri pukne izdajnička puška, sluge djevojčinog oca koja usmrti Miljenka. Poslije više mjesečnih patnji i gubitka razuma, i Dobrila umire. Djevojčin otac se na samrtnoj postelji svoje kćeri kaje, te umire od mača Miljenkovog oca Aldaberta. Mrtve mladence pokapaju zajedno u kaštelanskoj crkvici. A na grobu stoji hrvatski natpis "Pokoj ljubavnikom", koji danas svjedoči o toj tragičnoj ljubavi. Putniče, ako te ikada noga nanese na taj grob, proli samilosnu suzu na ove nesretnike. Tim riječima završava roman Marka Kažotića, u kojem je i opisana ljubavna tragedija mladih plemića iz 1690. godine u Kašte Lukšiću.